prometa za autobuse na kat vozila s kamprikolicama, motocikle, dostavna i vozila s nadkrivenim teretnim prostorom. Zabrane prometa za motorna vozila koja nemaju propisanu zimsku opremu i teretni vozilima s priključnim vozilom za vrijeme zimskih... I isto tako otkriveni su jaki radiovalovi iz središta naše galaksije i tada isto nismo znali šta je to, a danas znamo da ti radiosignali koji potječu iz središta naše galaksije su povezani.